Gostujući u emisiji 1 na 1 proteklog tjedna, bivši gradonačelnik Andro Vlahušić komentirao je rezultate izbora 2021. kada mu je za 51 glas izmakao drugi krug. S obzirom na bitno manji broj osvojenih glasova u odnosu na ostale cikluse izbora na kojima je sudjelovao, logično je bilo pitanje tko je za to odgovoran. Vlahušić smatra kako su to HNS i HSLS stranke koje su ga tada podržavale. Kad jedno dugo vremena pripadaš HSLS-u i HNS-u, i bez obzira što sam izašao iz HNS-a, ali teško se odreknut dio sebe, taj dio mene. Znači, da je greško što ste ih imali kao partnere? Da je nezavisna lista, znači, ja sam imao kao kandidat za gradonačelnika duplo više glasova nego lista HNS-a i HSLS-a koju se ja nosio. Jer ljudi su HNS i HSLS doživjeli kao HDZ-ove stranke, što realno jesu. 51 glas iza Pera. Da nisam imao ovaj uteg HNS-a i HSLS-a, to ja mislim bio bi ja za 51 glas prije. HSLS je tada predstavljala Belka Elezovića, HNS Nataša Gabričević. Vodstva su se promijenila, no novi predstavnici nisu Vlahušiću ostali dužni, pogotovo Dujmović koji je 2017. surađivao s njim. Uvijek me je ponovo iznenadi, jeli? Mislim, ne znam što bi rekao, obzirom da su ti ljudi koji su, evo i mimo slaganja sa mnom, odlučili se ići u koaliciju s njim koju je on potencirao. Dakle, koliko ja znam, nisu Nataša i ljudi oko nje molili njega za koaliciju. Niti inzistirali na koaliciji, niti razgovarali o koaliciji, nego je on bio taj koji je to inicirao. Sa HNS-om je u nekoliko navrata osvajao mandat. Taj HNS tad nije bio uteg. Dujmoviću je zasmetala i Vlahušićeva izjava kako su HNS i HSLS HDZ-ove stranke, pa da zato dio građana nije dao glas njihovoj listi. A to što smo mi u koaliciji sa HDZ-om. Pa evo ja vas molim, ja sam to govorio nekoliko puta u vašim emisijama, ali i drugim medijima. Pa izvadite snimke arhivske Dubrovačkog dogovora. Njegovih izjava vezano za Dubrovački dogovor. Njegovih izjava kada je pozivao Mata Frankovića, koji je tad bio u oporbi, da dođe u neku suradnju. Pa čiji je onda on bio tad? Čiji je on bio u Dubrovačkom dogovoru? Šta, HDZ-ov? Miho Bača izabran je za predsjednika gradske organizacije HSLS-a u listopadu 2021. On drži kako je nevjerojatna lakoća krivljenja nekadašnjih partnera za loš izborni rezultat. Taj 51 glas bi bila prevaga zbog kojeg bi on onda kao bio u drugom krugu umjesto Pera Vičana i stvar bi bila riješena, on bi sad bio gradonačelnik. I na taj način zapravo stvara nekakvu situaciju, percepciju javnosti da je on najizgledniji kandidat za neku od visokih funkcija u gradu Dubrovniku, odnosno za gradonačelničku funkciju, što je nonsens i zapravo radi se osobi koja je u političkom smislu po mojoj nekoj percepciji odradila svoje. Bača ističe kako HSLS nikad nikome nije bio uteg. HSLS je jedna od najstarijih, a u Dubrovniku najstarija politička stranka koja je iza sebe ostavila trag koji je nezamjenjiv u vremenima stvaranja Hrvatske države pa sve do danas. Vlahušić je više puta u javnosti istaknuo kako se HDZ na sljedećim izborima može pobijediti samo ako se sve stranke lijevog spektra i centra ujedine, no pitanje je hoće li njegovi bivši partneri zato nakon ovoga biti raspoloženi. Već se razgovara o koalicijama, već se razgovara o podrškama i tako dalje. Vidim da i SDP i Andro ne mogu se opet usuglasiti oko pozivaju svi na neku zajednički izlazak. Mislim da će do toga teško doći, posebno nakon ovakvih izjava. Inače, HNS na nacionalnoj razini ima podršku od manje od 2% birača, HSLS i manje. Na lokalnoj razini ni jedna od te dvije stranke nema zastupnika u gradskom vijeću.